Dakle, spomenik se rješava u trokutu. Obitelj, gradska uprava i zakoni. Dakle, ja nemam što drugo ni oduzeti ni dodati. Stranka će pomoći onoliko koliko može. I više od toga, ako treba, i privatno će pomoći. Međutim, mi nismo vlasnici groba, grobnog mjesta i ne možemo ulaziti u taj aspekt rješavanja problema. Prema tome, adrese za pitanje su obitelj, grad, zakon ne možete pitati, zakon treba poštivati. Ne znam koliko sam pomogao da vam bude jasnije. Ako je neko nezadovoljan stanjem, mi smo sigurno među prvima. Sramota je da čovjek nema obilježeno grobno mjesto nakon 2 godine. Definitivno je sramota. Ali što ćete, sve nam je tako. Da je on živ, pa da je obrnuta situacija, vjerojatno, vjerujte mi, u 2-3 mjeseca bi se riješio problem. To je bio Milan Bandić. Zato smo se danas i okupili ovoliki ovdje. Da, vidim i dalje, sam po Facebooku vidite ove udruge, ona i dalje neki zalaže da i ovo grobno mjesto nije na pravoj poziciji, ono... To ja ne mogu govoriti, nisam ja niti kvalificiran i pozvan da o tome govorim. Rekao sam, obitelj, grad, Zagreb, gradska uprava i zakoni. Ali po vama ovo bi se sve nekako ipak trebalo ubrzati, čovjek bi trebao imati spomenik. Naravno.